podatke, odnosno pravna mišljenja, glavne odnosno pravna mišljenja, neispunjavanje ugovornih obveza donijelo štetu od 30 milijuna 50 milijuna eura. Evo ovako, ja ću vam pročitati, znači vidio sam da se sada piše o tome da možda čak ni nije bilo prijetnje tužbe gradu Zagrebu za projekt koji je izglasan u gradskoj skupštini 2008. godine. Prije 15 godina je urbanistički plan uređenja izglasan u gradskoj skupštini. Prije 6 godina je gradska skupština prodala zemljište privatnom investitoru u skladu sa tim upom. Nakon toga zapravo mogućnost grada Zagreba da zaustavi taj projekt je prestala. Može ga zaustaviti jedino ako plati odštetu. I sad, samo da citiram dopis koji je investitor naveo. Citiram. Biti će prisiljen pokrenuti postupak naknade štete protiv grada Zagreba, koja šteta će obuhvaćati gore navedene direktne troškove investitora, kao i naknadu izgubljene dobiti, gdje gore navedeni direktni troškovi iznose najmanje 42 milijuna kuna, odnosno 5,6 milijuna eura, čemu treba pridodati ostale nespecificirane troškove i naknadu izgubljene dobiti koja će se naknadno obračunati, ali se već sada može procijeniti u više desetaka milijuna eura. Kraj citata. To je dopis koji je došao, ako treba, dostavit ćemo ga medijima. Što se tiče pravnih mišljenja, budući da o tim pravnim mišljenjima, budući da naši, ajmo reći, odnosi sa investitorom još nisu gotovi, pravno mišljenje o tome gdje se analizira sve, ajmo reći, loše i situacije koje su za grad Zagreb nepovoljne, to je poslana tajna grada i kad bi to mišljenje pustili van, tu bi bili izloženi onda u nekom slučaju danas, sutra i nekakoj šteti za grad. A što se tiče dopisa u kojem se tvrdi, koje sam sad citirao, gdje se prijeti sa tužbom, to mogu dostaviti. I to će onda grad dostaviti meni. Može dalje. Zašto to zovete malo mihetra? Znači, projekt ima svoje ime. Zove se projekt Jarun ili Jarun Panorama, zove se Rotor Jug kad je bio na sjednicama gradske skupštine i to je to. Znači, to nema veze, ono, ja znam što se pokušava. Pokušava se to prikazati kao nešto što je Bandić tamo projektirao na području hipodroma. Što veze nema niti s tom lokacijom, niti ima veze sa načinom kako je to tamo napravljeno, gdje je zapravo se napravilo sporazum sa investitorom prije nego što je izglasan prostorni plan. Ovdje barem, ako ništa drugo, prvo je izglasan urbanistički plan uređenja, a onda je skupština odlučila investitoru, za što ja nisam glasao, by the way, prodati zemljište. Koji su rokovi? Koje faze sad to? Ja to ne mogu znati. Ja mogu samo reći da li će investitor i u kojem dinamiku će realizirati, to je njegova stvar. Ali ja moram štititi interes grada. Ako mi prijeti tužba od 30 do 50 milijuna eura, šta bi trebao? Znači, pa bio bi fiskal odgovoran, čak bi imao i kaznenu odgovornost. Da znam da mi prijeti, da će tu štetu vjerojatno grad mora platiti, a da svejedno idem blokirati projekt koji je već prije izglasala prošla vlast. To sam već objasnio i ne mislim se dalje vraćati na to. Ali sad, informacije da nije bilo prijetnje tužbom, citirao sam vam dopis. I dopis ćete dobiti. Nisam rekao da su sve, rekao sam da su bitne dozvole, ali ono što je najbitnije je urbanistički plan uređenja i ono što je najbitnije je prodaja zemljišta. Kad je grad prodao svoje zemljište investitoru, a prije toga je skupština izglasala urbanistički plan u kojem je definirano koliko i što može graditi, što grad može nakon toga? A još su sklopljeni ugovori sa investitorom koje je investitor tražio da grad poštuje. Znači, ono što smo mi u toj situaciji mogli, nakon što smo provjerili prvo sa pravnom službom tri različita ureda, da li je doista takva pozicija grada da ne može više mijenjati taj projekt, jest da smo tražili od investitora da barem se uvrsti dječji vrtić u taj projekt, što smo tvrdili da je i njemu bi trebalo biti u interesu. I on je na kraju to napravio. Znači, mogli smo samo sanirati štetu, ali ovako veliku izgrađenost ja nikada ne bi predložio skupštini takav urbanistički plan uređenja. Plus odjetničkog ureda. Plus odjetničkog ureda vanjskog. Možete li otkriti u kojeg? I koliko ste to platili? Radije ne bi, mogu otkriti koliko smo platili, ali ako otkrijem odjetničkog ureda, onda ćete i
tražiti njih, što oni ne smiju vam dati, naravno, to pravno mišljenje, jer ih to obvezuje njihova struka, a ponavljam zašto ga ja ne mislim dati u javnost, zato što je u tom mišljenju analizirano sve gdje grad loše stoji zbog prijašnjih odluka, a budući da odnosi sa investitorom još nisu gotovi, ne mislim da je to, mislim da je to poslovna tajna u gradu. Ali što se tiče dopisa gdje nam se prijeti tužbom, koji svako može analizirati, to ćete dobiti. Koliko ste vam platili? Evo, provjerit ću pa ćemo vam javiti.